Hrvatske pjesme koje ne zvuče hrvatski, nego japanski i bugarski. Uopće ne znam kako da objasnim moj video, ali ovo me već godinama muči. Znači u pjesmi Kikija Rahimovskog i elitnog odreda, odnosno letećeg odreda, kad kaže studeni je i hladni vjetrovi bez ljubavi do kosti ulaze, ali nema ko da ih zaustavi, studeni je i kiši mi do neba. Znači to ko da je samo odjednom okrenuo na japanski i sad je rekao nešto na japanskom. Studeni je i kiši mi do neba. Ok. I imam još jednu stvar za izbacit, a to je Zdlana Boga Palasi. Isto jedan dio u pjesmi koji je hrvatski, ali uopće mi ne zvuči hrvatski jer je tak nekako čudno rečeno. Znači, Zdlana Boga Palasi i Anđelus i Kralamir. Anđelus i Kralamir. Zdlana Boga Palasi i Anđelus i Kralamir.